I ove godine brojne rukometne veteranske ekipe iz cijelog regiona doći će u Tuzlu kako bi bili dio tradicionalnog turnira Rukometna zrno soli, koji već šesti put uspješno organizuju nekadašnji igrači Slobode i igračice Jedinstva. Kako su kazali na održanoj preskonferenciji, ova manifestacija je odavno opravdala svoje postojanje jer je postala jaka poveznica bivših rukometaša i rukometašica gradova i zemalja regiona, mjesto stvaranja novih prijateljstava i saradnje, ali i za promociju turističkih potencijala Tuzle. Prema riječima veteranke rukometnog kluba Jedinstvo Edine Nožinović, svi sa nestrpljenjem očekuju početak turnira. Iskrena ću biti, mi sa velikim entuzijazmom očekujemo početak turnira i duboko vjerujemo da ćemo i ove godine opravdati očekivanja brojnih ekipa i učesnika koji dolaze, a ako ćemo biti iskreni do kraja, onda moramo reći da je naša najveća nagrada i priznanje za kvalitet našeg turnira upravo taj veliki broj gostiju, naših prijatelja koji sa nestrpljenjem očekuju mjesec juni i dolazak u naš grad na turnir Rukometna zrno soli. Mi ćemo i ove godine pružiti ruku prijateljstva i uputiti iskrene izraze dobrodošlice svim ekipama i učesnicima, pa evo i neka ovo ljepše vrijeme i ljeto u Tuzli, u gradu na zrnu soli, započne sa rukometom na zrnu soli. Veteran Tuzlanske Slobode Elmir Grabčanović je kazao da je za sada potvrđen dolazak 25 ekipa iz cijele bivše Jugoslavije. Ovaj naš turnir je postao tradicionalan i samo u doba, znači ove COVID pandemije, dvije godine nije se održao. I nakon toga, evo, ponovo smo se vratili prošle godine i sa uspjehom organizovali prošlogodišnji turnir. Nadam se i ove godine da će turnir proteći u izuzetno finom raspoloženju. Nadam se i dobrom i lijepom vremenu, što je najbitnije, s obzirom da je ovo jedan od rijetkih turnira, možda u Evropi, koji se igra na vanjskim terenima, na travi. Svi ostali turniri se većinom igraju u dvoranama. Što se tiče samog turnira, prijavljeno je 25 ekipa s prostora čitave ex-EU Jugoslavije, znači od Slovenije do Makedonije. Imamo 13 ženskih ekipa, 12 muških ekipa. Ukupno očekujemo negdje između 260 do 280 gostiju u Tuzli. Šesti turnir veterana i veteranki, Rukometna zrno soli, igraće se od petka do nedjelje na terenima gradskog stadiona Tušanj. Prve utakmice igraju se već u petak od 11 sati, a istog dana od 15 sati predviđeno je svečano otvaranje turnira. Organizatori su se zahvalili svima koji su na bilo koji način pomogli, prije svega gradu Tuzla i javnom preduzeću gradski stadion Tušanj.